Podržavamo hrvatske predstavnike u borbi za ravnopravnost Hrvata, poručeno je to nakon biskupske konferencije. Utvrđivanje ukazuje li se Gospa u Međugorju, jedan je od mogućih razloga dolaska papinog izaslanika koji će nakon boravka u Međugorju papi Franji prezentovati zaključke. Aktualnu političku situaciju biskupi su nazvali osjetljivom. Kažu da podržavaju i potiču sve predstavnike hrvatskog naroda da se svim demokratskim sredstvima zalažu za zaštitu i promociju ljudskih prava i sloboda svih građana Bosne i Hercegovine. Ali i da se izbore za jednakopravan položaj hrvatskog naroda s druga dva naroda. Na pitanje je li razmatran odlazak građana iz Bosne i Hercegovine, biskup Tomo Vukšić kazao je kako ih zabrinjava činjenica o sve većem odlasku, kao i činjenica o sve manjem rađanju u Bosni i Hercegovini. Kroz proteklu godinu broj katolika se smanjio za 15.000 vjernika na razini cijele Bosne i Hercegovine. I naravno da to pitanje, odgovarajući na vaše početno, nas zabrinjava kao što sigurno zabrinjava sve ozbiljne ljude u ovome društvu. Dolazak papinog izaslanika u Međugorje može se posmatrati sa dva aspekta. Prvi je taj, iako to nije najavljeno, da dolazi kako bi se utvrdilo ukazuje li se Gospa u Međugorju ili ne, a drugi je ona isključivo vjerske prirode. Znam da on dolazi zbog ove druge razine istoga pitanja, zbog dušobrižništva, zbog pastoralnog djelovanja, zbog konkretne duhovne brige i organizacije toga aspekta života u tome mjestu. Nakon boravka u Bosni i Hercegovini, nadbiskup će utvrditi zaključke koje će prezentovati papi, kaže Vukšić. Sa biskupima se tokom dvodnevnog zasjedanja susreo apostolski nunci u Bosni i Hercegovini, Luigi Pezuto.